Ako i na konju bježimo, brigama nećemo uteći. Budući da je život kratak, odrekni se daleke želje. Ne teži teško dostupnome. Bogatstvo čovjeku ili služi, ili mu je gospodar. Bavim se tuđim stvarima, budući da nemam svojih. Ko kleveće odsutnog prijatelja, zloban je. S bogatstvom rastu i problemi i želja da se ima više. Bilo bi mnogo njemih da se zabrani govoriti o drugima loše. Mi smo prah i sjena. Svatko se mjeri svojom mjerom. U ljubavi ima dva zla, rat i mir. Vođeni smo kao drvena lutka koju pokreću tuđi mišići. Nitko nije rođen bez mane, ali je najbolji onaj koji ih ima najmanje. Od uzvišenog do smiješnog samo je jedan korak. Budi mudar, to je osnov i početak dobrog pisanja. Život ništa smrtnicima ne daruje bez velikog truda. Tužni ljudi ne vole sretne, sretni ne vole tužne. Brzi staložene, a nemarni zauzete i marljive. Za domovinu umrijeti, iako je slatko i idilično, ja držim da je slađe živjeti za domovinu. Blago onomu koji je daleko od državnih poslova. Naučite se hrabro podnositi sreću. Navika je tiranin, što znači da je teško odreći se svojih navika. Bićete rob uvijek onoj ženi koja se ne može zadovoljiti malim. Ako ne znaš kako treba živjeti, ustupi mjesto iskusnima. Osveta je uvijek užitak za slabu i sitnu dušu. Istina se izgubi u suvišnom raspravljanju. Nitko nije sasvim obrazovan prije nego što nauči da šuti. Čim vino uđe, pamet odmah iziđe van. Vjernost je sestra pravde. Pero je jezik uma. Ako vas djela nadžive, nećete umrijeti. Izgovorena se riječ ne može povratiti. Bijes je kratkotrajno ludilo. Neću potpuno umrijeti i veliki dio mene će pobjeći iz groba. Pogrešno je vjerovati svakome, ali i nikome. Obuzdaj gnjev, on zapovijeda, ako se ne pokoravaš. Sjeti se u nesreći sačuvati prisebnost. Tko je onda slobodan? Mudar čovjek koji može vladati nad samim sobom. Ako nema novca, rad i vrline ništa ne vrijede. Iskoristi dan i ne ostavljaj ništa za sutra. Sila bez mudrosti pada od vlastite težine. Ne blista uvijek cvijeće proljetnim sjajem.